Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski suštinski je uzurpirao vlast nakon što su otkazani predsjednički izbori u Ukrajini, rekao je zamjenik predsjedavajućeg Ruskog savjeta bezbjednosti Dmitri Medvedev. On je pljunuo na ustav svoje zemlje, ignorisao Ustavni sud Ukrajine i nije čak ni produžio, već je uzurpirao vrhovnu vlast. On se je pokrio neartikulisanom deklaracijom Vrhovne rade o ukidanju predsjedničkih izbora u vrijeme rata, istakao je Medvedev. Sadašnjem ukrajinskom predsjedniku ustavna ovlaštenja ističu noćas. Izbori u Ukrajini trebalo je da budu održani u martu, ali se to nije desilo zbog proglašenja vanrednog stanja u zemlji.